dobro. Dakle, prvo želim iskazati svoju solidarnost prema poljoprivrednicima, prema proizvođačima cvijeća koji su doživjeli velike štete uslijed ove nepogode. Prekjučer također ću potvrditi da su štete na cvjećarskoj proizvodnji u Hrvatskoj jako velike. Pogođen je centar cvjećarske proizvodnje u Hrvatskoj, Veliki Bukovec i Mali Bukovec u Varaždinskoj županiji, a elementarna nepogoda nije zaobišla još područje Međimurske županije, Krapinsko-zagorske, Koprivničko-križevačke i Sisačko-moslavačke. No, najveće su štete prema prvim procjenama u Varaždinskoj županiji upravo na ovom relativno malom području, a vrlo važnom području intenzivne proizvodnje cvijeća, isto tako i određenih povrtnih kultura. Ono što ćemo mi učiniti, naravno da ćemo obnoviti ta poljoprivredna gospodarstva putem mjere 5, podmjere 5.2 programa ruralnog razvoja koja omogućuje 100% povrat investicijskih troškova za urušena gospodarstva uslijed elementarnih nepogoda. Također želim ovdje posebno iskazati da će brzina u ovom slučaju biti poseban izazov s obzirom na proizvodni ciklus, na specifičnosti proizvodnje. Mi to moramo napraviti u relativno kratko vremenu. Dodatno ćemo, kao što smo radili u slučaju Požeško-slavonske županije prošle godine, razmotriti mogućnost posebnog programa potpore koji bi trebao našim poljoprivrednicima, našim cvjećarima nadoknaditi dio izgubljenih prihoda s obzirom da je u ovom slučaju bilo riječ i o proizvodnji koja je upravo izlazila na tržište u prelasku na drugi ciklus. Dakle, jedna je investicijska potpora, a druga je i određena potpora u vidu nadoknade gubitka prihoda. Što se tiče protugradne obrane, prvo moram naglasiti, pošto postoje nejasnoće, očito ja to vidim i po upitima, da Ministarstvo poljoprivrede nije nadležno za upravljanje sustavom. Postoji određena dvojnost koja je stara jako dugo godina od kad postoji zakon i provedba. Tadašnje Ministarstvo poljoprivrede i šumarstva je bilo predlagatelj izrađivanja zakona, no sustav je nadležnosti Državnog hidrometeorološkog zavoda za koje je opet danas nadležno Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. No ja poštujem tu znanstvenu zajednicu i struku i mogu ponoviti ono što su oni već napisali, nekoliko puta obrazlagali, a to je da ne postoje znanstveni i stručni dokazi da je riječ o učinkovitom sustavu. Njihova stajališta potvrđuje i Svjetska meteorološka zajednica, isto organizacija, oprostite, vidim da postoje različita mišljenja, no službena struka u Hrvatskoj jesu ovi ljudi, ja njihovo znanje i iskustvo jako poštujem. Što se tiče nas, spremni smo i na dodatne rasprave. Također sam primijetila da je jučer pogrešno negdje objavljeno u javnosti od strane jedne opozicijske stranke, Socijaldemokratske partije, da je sve započelo sa jednim sastankom između Ministarstva poljoprivrede, gospodarstva i državnog razvoja, Meteorološkog zavoda, zajednice županija, Hrvatske poljoprivredne komore. Nije to sve počelo tim sastankom, ali o tom sastanku ja znam dosta jer smo ga mi u Ministarstvu poljoprivrede organizirali. Prve studije su dostavljene već 2018. godine. Mi u Ministarstvu poljoprivrede smo tražili i razradu takvih studija jer one itekako imaju utjecaja na naš sektor bez obzira što nismo direktno nadležni, svi zajednički dijelimo odgovornost za dobro upravljanje i umanjivanje takvih šteta, no kao što se to treba raditi na sastanak, razgovor i diskusiju o toj važnoj temi, pozvani su svi sektorski dionici i svi oni u državnoj administraciji koji trebaju biti upoznati. Znači, klasičan dijalog koji se treba provoditi. Ministarstva, znanstvenici, predstavnici, izabrani predstavnici poljoprivrednika, izabrani predstavnici županije.